čast raditi na ovom projektu. I sami umjetnici koji izlažu ovdje su uglavnom splitski umjetnici, osim gospodina Igora Grubića, ali on je dao svoj obol svojim radom Crni Perisin koji je nastao 1968. godine i koji je obilježio Feđa Klari sa svojom fotografijom. Znači, sama izložba se sastoji od 14 radova, od kojih je 7 novih radova koji ćemo sada prvi put vidjeti. Znači, stare gradske jezgre. Znači, imamo 3 razine rada, to jest izložbe, imamo prizemlje, prvi kat i drugi kat. Svaka razina ima neku svoju malu temu koju zaokružuje. Mi smo u instituciji na mjestu koja je forum, koja izmjenjuje razmišljanja, koja daje demokratsko pravo svima da kažu što žele. Obilježavamo 40 godina od upisa u UNESCO-ovu listu. Pred 10 godina smo to obilježili jednom specijalističkom, stručnom, vrhunskom izložbom u kojoj je naša struka, kad kažem naša struka, onda govorim restauratore i konzervatore, pokazala svu svoju raskoš i prikazala zapravo zapuštenu palaču u najboljem mogućem smislu. 10 godina nakon toga mogli smo otići u neki specijalni zatvoreni prostor, biti akademski izolirani, pričati sebi svoje priče i veličati neku okruglu godišnicu. To ne radimo. Interpretiramo život. Kome smo to dali? Najtankoćutnijima među nama, umjetnicima. Umjetnicima iz Splita. Izložbu kojom oni problematiziraju život i obveze onih koji žive u gradu su prikazali na najbolji mogući način. Od citata u suprematizmu, od fenomenalnih, ako hoćete, reminiscencija na Dikinikovski nadrealizam, preko izvrsnog performansa, sjajnog medija, zvuka koji nam je prikazan. Dakle, sve tehnike moderne medijalne umjetnosti su ovdje prikazane. Zašto? Da bismo problematizirali život kojega želimo ovdje zaštititi, jer on je zapravo jedini koji je bitan, jedini koji će, posudit ću riječi autora izložbe gospodina Perića, pokazati hoćemo li za 10 godina biti uspješni svi zajedno. Pred 10 godina, kada je napravljena ta izložba o restauratorsko-konzervatorskim radovima, 10 godina nakon toga grad se jako promijenio. Jako se promijenio. Šta će biti za 10 godina? Mladi ljudi, kreativni ljudi, najtankoćutniji prema njima, problematiziraju život i daju nam na razmišljanje. Ova izložba je posvećena njima. Da smo postigli i da smo skrenuli pozornost na promišljanje o životu u palači, svjedoče i aktivnosti brojnih ljudi i okupljenih ovdje. Podsjećam sve vas građane i dobre ljude koji žele dobro u ovom gradu. Javna rasprava o kućnom redu našeg grada je u tijeku. Uključite se. Kreirajmo odnose, suodnose i život u našem gradu. Budite uvjereni da će oni koji su najodgovorniji u ovom gradu, gradski vijećnici, itekako voditi račun o onome što ćete učiniti. Doprinos svemu tome je promišljanje. Kreatorima, kolegi Periću prije svega, utopite se u ove tri faze koje su stavljene. Prvu koja vas priprema, druga koja vas prodrma i treća koja vam daje misliti. I razmislite gdje ćemo biti za 10 godina. Ja sam siguran u jednom sretnom, razvijenom gradu koji će prije svega slaviti život. Život koji daje svojstvo živome spomeniku. Živome spomeniku kojega smo naslijedili i kojega ćemo sasvim sigurno dati svojoj djeci na čast i ponos. Hvala vam lijepa, izložba je otvorena. Thank you.
Hvala.